Yeah. Hoćemo radi kadra se prebaciti tamo kod morala. Može. Dobro na oružane snage, obilazimo cijelu Hrvatsku, naše vojarne. Obilazimo naše oružane snage, promatramo probleme i rješavamo probleme kako njihovih materijalnih prava, tako i infrastrukture koje oni koriste u ovom trenutku. Tako da, ponovit ću, jer sada je prilika ponovno, da smo od 11. mjeseca prošle godine do danas učinili ogromne napore i napredak u smislu i materijalnih prava pripadnika oružanih snaga, ali naravno njihovo opremanje kako kroz naoružanje, tako i kroz infrastrukturu koju koriste. Imersa i svega onoga što u ovom trenutku hrvatska vlada čini da bi ojačala, osnažila oružane snage Republike Hrvatske, mi taj posao i dalje nastavljamo raditi i činit ćemo ga i dalje u buduće do onog trenutka kada oružane snage Republike Hrvatske budu na zadovoljavajućoj razini temeljem svih ovih okolnosti, ugroza koje u ovom trenutku ne samo Hrvatska nego cijela Europa i svijet ima. Kao što znate, Bradley su počeli stizati još prošle godine kod nas u Hrvatsku. Oni su u ovom trenutku nalaze na rekonstrukciji, reparaciji, obnovi, remontu u Đuri Đakoviću i oni će vrlo brzo biti dati upravo na korištenje ovdje ovim momcima ovdje koje smo danas upustili. S time da nastavljamo naravno i dalje te projekte raditi, govorimo o većem broju, o dugoročnom poslu i odnosu koji sa našim saveznicima Sjedinjenim Američkim Državama ima kako govorimo o Bradleyu.